Petrova ulica u kućama dobila je nogostup u dužini od 220 metara, a koji se nadovezuje na Fabijanovu ulicu. Prema najavama gradonačelnika Krešimira Ačkara, koji je danas obišao završetak radova, u nadolazećem periodu nogostup bi trebala dobiti i Vranešina ulica. Investicija vrijedna 300.000 kuna, ovih 220 metara koje su u roku završili, pohvaljujem djelatnike komunalca, isto tako pohvaljujem mjesni odbor koji je, na čiju inicijativu je ovo napravljeno i koji uistinu već sada pokazuju jednu zrelost primjera rada mjesnog odbora, jer nisu zaboravili, znači, u ovim svim infrastrukturama niti sportski, niti društveni, niti vatrogasni život i uistinu na zavidnom nivou društvenog djelovanja sve to obavljaju. Zahvalio bih se ispred mjesnog odbora grada Velike Gorice što prepoznao, znači, potrebu za nogostupom koji vodi na igralište gdje svakodnevno prolazi stvarno jako i veliki broj djece. Sigurnost djece nam je najbitnija. Nogostup je ispao stvarno dobro, brzo su dečki to odradili, evo, zadovoljni smo jako. Nadamo se dalje isto dobroj suradnji s gradom i vidi dalje rješavate nogostupe koje su ostali u mjestu, ulice koje su još uvijek neasfaltirane i tako. Kada je u pitanju projekt aglomeracije, gradonačelnik Ačkar zamolio je mještane za još malo strpljenja. Da zajedno skupa ovaj teški i povijesni projekt koji gdje god se u Hrvatskoj radi je uistinu jednako težak, jednako zahtjevan i čak u nekim trenucima i neugodan i kompleksan kao i kod nas, pa da zajedno zajedničkim snagama i strpljenjem uspijemo ga izgurati do kraja na dobrobit kako bi u konačnici onaj konačni cilj imali, a to je kanalizacija, aglomeracija i nove prometnice. Ljudi su već nestrpljivi, željni su asfalta, željni su normalnog prometa, trgaju se stvarno ova vozila. Nadamo se da će to sad evo krenuti, pošto je više manje priprema za asfalt gotova, znači čeka se samo asfalt, tako da se nadam da će to uskoro sve se i realizirati. Razvrstavajmo otpad uz gospodarenje otpadom Zagrebačke županije. Ljekarne Zagrebačke županije savjetuju vas u svakodnevnim ritualima ljepote.